Nastavili smo samo s aktivnostima koje smo imali, ali smo istovremeno i povećali smo broj događanja, povećao se broj korisnika, povećao se broj posjetitelja, tako da knjižnica je ostvarila svoj smisao i svrhu. Od klasičnih knjižničarskih aktivnosti, promocija knjiga, književnih tribina, gostovanja književnika za djecu i odrasle, tu je i vrlo veliki značaj našeg kreativnog kutića. Znači, pored toga kazališne predstave organiziramo, imamo čitateljski klub. Meni se stvarno veoma sviđa i ja sam vrlo često, nema radionice koju sam propustila. Imamo i čitateljski klub, znači nalazimo se jednom mjesečno, čitamo knjige i onda raspravljamo o toj knjizi. Tako da je meni fantastično ovdje. Poštovani gledatelji, lijep pozdrav iz Vrbovskog. Nova gradska knjižnica Ivan Goran Kovačić već 6 mjeseci živi punim plućima. Postala je središte kulture, druženja i stvaranja. Mjesto gdje se spajaju knjige, ideje i ljudi. Gospođo Vučenić, koje je novosti i promjene novi prostor donio u život zajednice? Puno toga lijepog. U stvari nastavili smo samo s aktivnostima koje smo imali, ali smo istovremeno i povećali smo broj događanja, povećao se broj korisnika, povećao se broj posjetitelja, tako da ova knjižnica je zaista pun pogodak i smisao je nakon toliko vremena i truda i zalaganja. Evo, knjižnica je ostvarila svoj smisao i svrhu. Kroz cijeli tjedan održavaju se brojne aktivnosti i radionice. Što sve ovdje organizirate? Od klasičnih knjižničarskih aktivnosti, promocija knjiga, književnih tribina, gostovanja književnika za djecu i odrasle, tu je i vrlo veliki značaj našeg kreativnog kutića. Kreativne radionice već dugi niz godina, pa skoro od početka kako sam došla. Radimo radionicu za odrasle u znaku Bundevijade. Danas su to vaze koje će biti nekako oslikane ili uglavnom light motiv je bundeva. Naše današnje polaznice radionice dobile su i suvenire sa majice sa oznakom 21. Bundevijade. Tako da, znači, pored toga kazališne predstave organiziramo kroz knjižnicu, imamo čitateljski klub i razne druga događanja, naravno u suradnji sa gradom. Uključili ste se i u mjesec hrvatske knjige. Kako ste ga odlučili obilježiti? Mjesec hrvatske knjige od 15. listopada do 15. studenog se obilježava i tu će biti gostovanja književnika, bit će Igor Beleš, bit će jedan putopis, bit će književnica za djecu Natalija Mitrić, kazališna predstava Teatra Max u potrazi za Ivanom. Zatim će biti još i također radionice, posjeti učenika i vrtićanaca, knjižničar na jedan dan se zove program, pa onda oni imaju priliku se malo ući u naše cipele. Najavili ste i bogat program u sklopu Radosnog prosinca. Što nas sve očekuje u tim blagdanskim danima? Radosni prosinac, to jest program vezan uz Advent u Vrbovskom. Kako imamo novi lijepi prostor, knjižnicu i kao što ste vidjeli jako lijepi park ispred, tu ćemo osmisliti mini advent u kome ćemo urediti štandove i događanja za djecu, neku predstavicu vanjsku. Nadamo se samo da će nas vrijeme poslužiti. I dok knjižnica diše u znaku Bundevijade, radionica izrade vaza privukla je brojne sudionike. Gospođo Milena, koliko često sudjelujete na radionicama i kako vam se sviđa ovdje? Meni se stvarno veoma sviđa i ja sam vrlo često, nema radionice koju sam propustila. Evo, na svakoj sam. Imamo i čitateljski klub, pišemo kratke priče i to smo krenuli. Imali smo jedan ciklus od 5 tjedana. Znači, nalazimo se jednom mjesečno, čitamo knjige i onda raspravljamo o toj knjizi. A inače, radionice su mi fantastične. Imali smo i slikanje i evo, prošli put šta smo imali? I radionicu Kavarel sa kavom smo slikali. Tako da je meni fantastično ovdje. Nova knjižnica postala je srce Vrbovskog, mjesto susreta, znanja i kreativnosti, koje svakim novim programom potvrđuje koliko kultura može povezati ljude.